Gospodine Puljiću, prije svega hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i izdvojili vrijeme da govorite za naš portal. Evo, prije svega na početku da malo prokomentarišemo i da se osvrnemo na posjetu pape Franje Sarajevu. Prošlo je 6 mjeseci, pa onako kada saberemo sve utiske, jesmo li se dostojno predstavili i koliko je ta posjeta značila za Bosnu i Hercegovini i koliko će vjerovatno i značiti? U biti, to je zaista bio jedan lijep i drag događaj. Zahvaljujem svima organizatorima koji su radili na organizaciji i državnog odbora i crkvenog odbora. Jer zaista je sve prošlo dostojanstveno, bez incidenata, a i bez gužve. Sve je funkcioniralo kako je predviđeno bilo. Na poseban način svi su doživjeli da se nešto lijepo u Sarajevu dogodilo. Koja je zapravo prvenstvena svrha papinog pohoda? On je posebno htio izraziti blizinu zemlji koja prolazi svoje iskušenje. Zato je u prvom redu došao u Bosni i Hercegovini, to je uz Albaniju jedina zemlja u Europi koju je pohodio. S tim pohodom je ponovo izvukao Bosnu i Hercegovinu i zaborava, jer je na svoj način bila od velikih sila nekako zaboravljena i od medija je bila zaboravljena. Papinim dolaskom odjedan put smo stavljeni u središte medijske pažnje, a i političke pažnje. To je gledano vanjski. Međutim, na poseban način svim građanima Bosne i Hercegovine bilo nešto lijepo doživjeti njegovu blizinu, njegovu poruku, a i sve ta događanja koja je cijeli dan se odvijao u Sarajevu i poruka za Bosnu i Hercegovinu. Posebno zahvaljujem se i medijima koji su stvorili takvu klimu, a i koji su prenijeli u javnost ne samo naši domaći, lokalni, nego i svjetski mediji. Bilo je jako puno novinara koji su to pratili. A onda na poseban način tu su katolici doživjeli jedno ohrabrenje. Došao je poglavar katoličke crkve. On je došao kao pastir da ohrabri nas svojom porukom, da s nama moli i da za nas moli. Ali i sve građane ove zemlje na neki način htio je ohrabriti u nadi, jer je došla jedna depresivnost, potištenost, kao da nema nade. On je tu nadu donio na poseban način. Sve je pozvao na izgradnju mira. Posebno je kod državnika ta poruka bila značajna, a onda u katedrali, osim mise na stadionu koja je bila sigurno najsvečaniji čin, u katedrali kada je doživio susret sa svećenicima, redovnicima, redovnicama, bogoslovima i sjemištarcima, gdje je zapravo to iskustvo koje je čuo, što su svećenici i časna sestra prenijeli, posebno ga je to dirnulo. I tada je na poseban način naglasio da upravo ne stidimo se svoje prošlosti, nego pokušavamo izgrađivati ono što je naša obaveza poslanja. A također na susretu u Međunarodnom centru kod Franjevaca, to je poseban bio doživljaj susreta s poglavarima vjerskih zajednica i crkava u Bosni i Hercegovini, gdje je poruku dijaloga posebno stavio naglasak. A onda kruna svega je bio susret s mladima u Centru za mlade, gdje mladi su ga jednostavno živnuli. On je posebno mladima dao do znanja da znaju birati vrednote u životu, da ne postanu robovi i ovisnosti koje sada često puta se nameću u javnost. I tako da zapravo cijeli dan proživio jednim lijepim događajem. E sada to što je on učinio i poručio, to sad treba podržavati kroz medijsku djelatnost. Mi smo izdali nedavno odbor crkveni i državni, izdao je knjigu, monografiju da čuvamo te uspomene i te govore, ali sad će trebati i komentirati češće i u medijima i u javnosti da ne zaboravimo, jer živimo u vrijeme kada informacije guraju jednu drugu i lako se zaboravlja, posebno jer nameću se nove stvarnosti. Sad bi trebalo ponovo vraćati na tu lijepu stvarnost kako bi ta poruka zaživjela na svim
razinama naše zemlje. Da li možete onako kratko sažeti neka vaša iskustva i najvažnije detalje sa početka karijere, dakle nekada tamo početkom 90-ih, kada smo imali i ratna dešavanja, pa evo do danas. Dakle, nekih 25 godina ukratko. Da, treba biti pametan da u malo riječi puno kažete. Znate, sigurno kad sam imenovan za nadbiskupa i kad sam posvećen 6. siječnja 1991. godine, onda sam prezao vodstvo biskupije 19. siječnja i vodio sam, to je bilo jedno slavlje u katedrali, jasno, početak demokracije. I tad sam ja sanjao, dolaze demokratsko vrijeme, gdje će biti sloboda vjere, gdje će biti ostvarenje ljudskih prava. Bilo u meni brojni snova. I tako još sam bio mlad, puno snage. Međutim, žao mi je što su ti snovi vrlo brzo se srušili dolaskom nemilog rata. I sigurno u tih 25 godina, ti 4 godine rata, bila je za mene jedna strašna škola križa, žrtve, hrabrosti za buđenje i čuvanje nade i posebno trebalo je odgovoriti na puno izazova. Trebalo je sačuvati pravac, ne dati se zavesti ni od politike, ni od javnog mnijenja, niti pritisaka i lokalnih i međunarodnih. Trebalo je sačuvati pravac koji sam ja pokušao. Posebno zahvaljujem sada blagopokojnom kardinalu Kuhariću, koji me tada znao reći, drž se načela, neš pogriješiti. I zato sam u tom vremenu posebno se upravo oslanjao na načela vjere i morala, na načela dostojanstva i prava čovjekova, na načela da svakog boli jednako, svako je gladan jednako. Dakle, zapravo u tim načelima sam se vodio i to su građani Sarajeva i tekako tada prepoznali, posebno kad sam bio jedini poglavar vjerski u Sarajevu. A onda, da sad ne pričam sve to što sam proživio u tome ratu, bilo su to specifično iskustvo, a nakon rata sad je trebalo imati hrabrosti suočiti se sa izazovima obnavljanja. Trebalo je pristupiti obnavljanju. Prvo što smo mi tada uradili, pristupili smo osnivanju katoličkih škola koje je pomoćni biskup monsignor Sudar dobio povjerenje da to radi i on je kao povjerenik za katoličko školstvo i to nazvao škole za Europu, gdje smo shvatili mi moramo odgajati nove generacije za suživot i toleranciju. I imali smo velikih poteškoća kod osnivanja tih škola, ali smo, hvala Bogu, uspjeli trasirati pravac katoličkih škola i danas su oni nama na ponos, ne samo katoličkoj crkvi, nego svima koji tu školu svrše, nose jednu formaciju i znanja i duha ljudskog odgoja. A onda, osim toga, tada je trebalo hrabrosti poslati svećenike na teren u te srušene župe i ja sam tada posebno iznosio ponos na te svećenike koji su bili spremni ići na zgarišta, nesigurno područje. I tada je trebalo početi i od ništa. Sredstva koja su se dodjeljivala, nisu se dodjeljivala za obnovu župa, nego smo često puta tražili na razne načine potporu da to obnavljamo. A onda na poseban način je tada Caritas odigrao veliku ulogu, jer je i u ratu i poslije rata. U ratu svi Sarajlije dobro znaju što je značio Caritas u ratu, posebno kad je u pitanju preživljavanja. A poslije rata trebalo je puno toga učiniti da ljudi kad se vrate nemaju ništa. E sad treba početi od ništa. I tu smo jako puno organizirali i tu odajem priznanje svima koji su na tom području radili. Onda je potrebno bilo na neki način pokrenuti i druge aktivnosti, posebno obnovu bogoslovije, obnovu, a i ove kuće. I ova kuća bila sva bombardirana, krov je sav bio uništen.
trebalo je na brzinu spremiti papin dolazak. 97. papa Ivan Pavao II. Najavio dolazak 12. i 13. travnja. Sad je to bilo na brzinu obnoviti kuću, osposobiti da ga primem u ovoj kući, jer je trebao noćiti u ovoj kući. Jasno da ta obnova je bila na brzinu, ali nije bila temeljita i to je možda jedna šteta. Sad nemamo ni čime do kraja dovršiti. A onda je uz to sam trebao na neki način organizirati i medijsku djelatnost, pa smo pokrenuli Katolički tjednik. To je izdanje koje je još i za vrijeme nadbiskupa Šarića početo. Onda smo mi za vrijeme 45. je to zabranjeno, onda smo sada obnovili i tako da Katolički tjednik izlazi svaki tjednik kao formativno informativni list i hvala Bogu to djeluje. Dakle, uz sve te brojne djelatnosti zadnje vrijeme smo posebno organizirali i Centar za mlade, gdje smo htjeli upravo pružiti formaciju mladima u ljudskim i vjerskim načelima. I taj Centar za mlade posebno je značajan u našim prostorima. A onda, osim toga, i na razini svjetskoj, vrlo često sam bio prisutan u svjetskoj javnosti, gdje sam zapravo predstavljao ovu zemlju kao kardinal ove zemlje. Evo, 21 godinu sam kardinal i kao kardinal gdje god dođem, jasno uvijek se kaže kardinal iz Bosne i Hercegovine. Tako da sam na brojnim susretima znao sudjelovati. Posebno za mene su draga dva događanja, to su dvije konklave, izbor pape Benedikta XVI. I izbor pape Franje. Na obim konklavama sam sudjelovao i nakon konklava sam napisao malu knjižicu, evo moje prve konklave, moje druge konklave. Gospodine Puljiću, vi ste rođeni u Banja Luci, tačnije u jednom mjestu pored Banja Luke. Posjećujete li danas rodno mjesto? Sjećate li se vaših nekih početaka? Da, ja sam rođen u jednom mjestu koje se zove Prijačani preko Vrbasa, zato se zove Prijačani, uz sami samostan Marija Zvijezda Trapista, jedno mjesto koje iz bajke, okolo je prekrasna šuma, a u središtu je njive i u središtu tih njiva voćnjak, u sred voćnjaka moja kuća gdje sam ja rođen, 45. Tako da sam tu i odrastao i tu sam osnovnu školu u Trapistima. Gdje su Trapisti? To se zove selo, Debelibašno selo, ali mi smo svi to zvali Trapisti po samostanu Trapista. I tu sam išao u osnovnu školu, a onda kasnije sam krenuo u gimnaziju u Zagreb i u Đakovo. I 70. godine sam proslavio svoju mladu misu, dakle prije 45 godina sam postao svećenik, a tada je posebno slavlje bilo u Trapistima, u Mariji Zvijezdi, gdje smo slavili vani, jer crkva je bila od potresa stradala, nismo mogli u crkvi, nego smo u dvorištu slavili. Evo, to me veže sve te drage uspomene moga djetinjstva, gdje sam odrastao. Mi smo bili brojna obitelj, sad nas ima osmero živi, ali moja pokojna majka nas je rodila 13 djece i nakon 13. djeteta je umrla i moja sestra najmlađa je umrla, onda sam ja ostao najmlađi kao 12. dijete i otac se oženio ponovo radi toga što sam ja bio malen i dovoj jednu dobru stariju djevojku koja je bila plemenita žena i s njom je otac imao 8 djece, tako da nas je bilo dvije nogometne ekipe. 21 dijete, on se nije bojao života, bio je hrabar. Bilo su to skromna vremena, ali bilo je u kući puno radosti. Upravo radi toga što smo mi znali dijeliti život zajedno i sve su to meni drage uspomene. I upravo radi toga i sada kako sam otišao kao svećenik i kao nadbiskup, kao kardinal, ja pokušavam svake godine poći
u to rodno mjesto, na groblje gdje su sahranjeni moji roditelji, moja braća i sestre, jedna cijela kolona križeva i tu slavimo svetu misu redovno uz blagdan svetog Ilije proroka. A onda nakon svete mise nađemo se zajedno na ognjištu gore starome. U toj kući sada živi jedna srpska pravoslavna obitelj koja je prograna iz Sanskog mosta. Njih su tako natjerali da se snađu tamo. Onda kad smo mi došli nakon rata, smo rekli nema smisla da vas izgonimo, nego ćemo s vama dogovoriti da tu kuću čuvate, jer brat koji je trebao se vratiti, on je umro, tako da zapravo od posljedica rata, razumljivo. I snaha je umrla, djeca se nemaju volje vratiti, tako da zapravo mi se redovno sastajemo svake godine uz svetog Iliju proroka, gore na to ognjište, očinstvo, gdje zapravo kao obitelj se sastanemo. I to je jedna posebna radost, jer ja nemam baš puno prilike da ih susretnem, jer su moje dužnosti i obaveze velike, pa moram zapravo iskoristiti tu priliku kad se nađemo zajedno i zajedno proslavimo to naše druženje. Evo, uskoro se bliže praznici, dolazi Božić. Ima li neki Božić kojeg se naročito rado sjećate i koji vam je onako ostao upečatljiv? Pa, teško je izdvojiti jedan, jer svi su Božići na svoj način dragi i posebno, recimo, iz djetinjstva, pogotovo za onih teških snjegova kad su bili, a ja sam tek bio prvi, drugi, treći razred osnovne škole, tad ti snjegovi su bili bajna. Onda su posebno kasnije bili doživljaj kad smo sami to spremali kao djeca u obitelji. A onda možda izdvojit ću posebno Božić kada smo kao svećenik u Župama doživljavao, gdje sam ljude na neki način hrabrio, a trenuci osam, ostao sam sam. U kući svi se razišli, ja sam da sam ostao. Onda drugi poseban Božić bi bio i onaj kada sam u vrijeme rata ovdje doživljavali tako sa vrlo skromnim uvjetima. Sjeli smo, slavili smo Božić i nakon mise pod mecima došli smo i sjeli i molili. To je zapravo bio jedan poseban doživljaj. Evo, još smo živi. Dakle, tada tek sam shvatio što znači vrednovati život. A i kasnije bilo je tih sigurno Božića koje sam doživljavao zajedno s narodom. Ono što mene veseli, a to je kad mogu kao pastir svojom predvođenjem slavlja i propovjeđu hrabriti ljude u vjeri. Tad sam i ja ispunjen. Jesu li danas praznici na neki način možda previše iskomercijalizirani? Na koji način se današnje društvo odnosi prema praznicima? Da li ih doživljavamo onako kako bismo trebali? Možda ću vam u jednoj rečenici reći koju znam često ponavljati. Kad sam bio dijete, tad nije bilo dovoljno ni kruha ni ruha, ali je bilo duha. A to je činilo radost života. I zapravo kao dijete mi smo se malim stvarima znali radovati. Jer tad nije pisalo na daru cijena. Nego je taj dar bio zapravo izraz ljubavi. Tad se to bilo doživjeti ljubav. Danas pitanje koliko su u stanju djeca doživjeti ljubav. Jer je manje više sve kroz to potrošnju provedeno. To je taj agresivni sekularizam i potrošački mentalitet koji je ukrao radost dječinju, ukrao je radost obiteljskog zajedništva. I sad bi sad trebalo u takvoj stvarnosti oduprijeti se tom potrošačkom mentalitetu i vratiti radost duha. U tom smislu ja šaljem svoju božićnu poruku
pravocitirajući anđele koji javljaju pastirima, javlja vam veliku radost. Upravo sam htio da vjernici otkriju izvor radosti u susretu s Bogom. Izvor radosti u tome da nam se Bog daruje. I Bog nam se približio i sada kroz Božić mi moramo jednim drugima se približiti kao ljudi, kao oni koji zajedno smo suputnici i živimo zajedno na ovoj zemlji. U tom duhu zapravo velika je razlika vremenska i danas ne smijemo kukati za onim prošlim vremenima, nego moramo učiniti kako u današnjem vremenu doživjeti Boga blizoga i blizinu jedni drugih. Danas se često vjera na neki način spominje u kontekstu kada se govori i o politici, ali i obrnuto. Koliko je važno to da vjera ostane izvan politike i da ne dođe do tog miješanja? Da li je to moguće ako znamo za sve ove probleme sa kojima se susrećemo svi? Mislim da ne trebamo se opteretiti previše s tim koji puta nametanjima klime. Vjera se petlja u politiku i politika u vjeru. Treba svak svoj posao raditi. Ali nužno se mi i dodirujemo. Nužno se i preklapamo. A to je čovjek. Politika treba da radi za opće dobro. Za čovjeka. A vjera upravo radi da čovjek otkrije smisao života. I tu se mi nužno nekako ispreplićemo. Ali ne smijem ja voditi brigu kako će stranka voditi politiku. Ali to da kad su u pitanju ljudska prava, kad su u pitanju dostojanstvo čovjeka, kad su u pitanju moralna načela, tu ja ne smijem šutjeti, ja moram govoriti, jer to je obrana čovjeka. I zato sam često puta bio glas tog malog čovjeka i u ime tog malog čovjeka govorio, ne protiv ljudi, nego protiv onih načela koje nisu radili za opće dobro. I tu se ne bojim govoriti. I zato smatram da politika stvarajući društvo mora stvoriti takvu vladavinu zakona da svaki čovjek može sačuvati slobodu vjere, slobodu savjesti. Na neki način da shvati da njegova sloboda ne smije ugražiti drugoga. E tu je zapravo prevažno stvoriti takvo društvo u kojem će biti vladavina zakona jednaka za sve. I na neki način da čovjek osjeća sigurnim i svoj život, i svoju imovinu, i međuljudske odnose. Jasno da tu se nužno dodirujemo u tim aktivnostima. Međutim, danas je daleko od toga da imamo vladavinu zakona koja je jednaka za sve. Daleko je od toga da smo napravili strukturu, jer ova sadašnja struktura države, Dejtonska, ona ni daleka nije normalna država. Međutim, oni koji su je napravili peru ruku i prepuštaju lokalnima. A lokalni koji su dobili privilegije, oni ne žele se odreći privilegija. Tako da zapravo igramo se miša i mačke, ko je zašto odgovoran. Međutim, mi tu kao crkva ne možemo, samo možemo prozivati ovo nije normalno. To da, ali ne možemo biti niti super sila, niti super na neki način organizacija, nego jedna, rekao, savjest društva. Jasno da ja sam građanin i ja kao građanin imam pravo progovoriti o građanskim pravima, ali ne u ime crkve. A kad govorim u ime crkve, onda govorim o onim načelima vjere i morala. Jasno. Evo, za kraj, malo prije ste istekli tu neku bit Božića. Da li ima još nešto što biste poručili građanima kao neku vrstu božićne poruke? Koje su to stvari o kojima bi svi ljudi trebali voditi računa i koji bi to prioriteti bili? Pa, posebno bih htio da katolici otkriju pravi Božić. To znači onaj koji se događa u srcu, u savjesti, koji na neki način doživljava se pomirenje s Bogom i s ljudima i onaj koji zapravo čovjek doživi da je Isus ušao u moj osobni život
I to je zapravo pravi Božić. On ulazi u naš osobni život kroz našu molitvu, kroz sakramente, kroz evo, čitanje Biblije, kroz dobra djela. Evo, Papa Franjo je ovu godinu proglasio godinu milosrđa. Upravo po milosrđu ćemo zapravo živjeti Božić. Zato bih htio da ta godina milosrđa bude stvarni izazov kako bi Božić ne samo se slavio onaj jedan dan, jedan blagdan ili osam dana, nego da Božić bude svaki puta kada istinski Boga u svojoj duši nosim, kada istinski čovjeka vrednujem, kada nađem put suradnje s ljudima. To je pravi Božić. I eto, želim da ljudi tako, slaveći blagdan Božića, žive Božić kroz život. To je zapravo blagdan mira, blagdan ljubavi, blagdan sloge. Na poseban način želim djeci da ne okradu im dječinju radost, nego da ta djeca dožive koje puta ono što danas zaboravljamo. Djeca žele da s njima razgovaramo. Pa želim roditeljima posebno poručiti, imajte vremena pričati s djecom. Nemojte im samo darivati darove koji će oni brzo možda pokvariti, nego darujte im sebe u tom razgovoru da dijete doživi da je vrednovano, da na neki način uči od roditelja. Jer dijete, pričajući s roditeljima, sebe doživi. I to je potrebno danas. Na poseban način bih htio da i djeca ne zaborave roditelje. S tugom gledam te stare i nemoćne, napuštene. Ja, djeca su ošla u svijet, fino žive, a tu svoje roditelje zapuštaju. Zaboravili su da će im se to u životu vratiti. A onda bih htio na poseban način da svi ljudi imaju srca za one koji pate, koji su na rubu društva, koji su bolesni, da im pruže ono što se zove milosrđe, jedno ljudsko, ljudsku pažnju. Imate srca za ljude. Ma to je zapravo pravi Božić. I zato želim da slaveći Božić nitko ne bude izostavljen. A ovdje živeći s drugima i drugačijima. Evo, Židovi, Jevreji su slavili Hanuku, paljenje svjetla. Želim da upravo to paljenje svjetla bude simbolika. Tako nam je potrebno to svjetlo nade u životu. Mi katolici sad slavimo Božić. Dobro je da svi naši susjedi podijele s nama radost našeg slavlja. Uskoro će pravoslavni slaviti isto što mi slavimo, samo različiti kalendarski. Da i oni dožive upravo da to slavlje Božića jeste nešto što unosi više radosti u ovo društvo. Jasno, muslimani ne slave sada ovih dana, osim rođenje proroka Muhameda. Želim da upravo sve te slavlja budu izvor radosti i druženja među ljudima, poštivanje jedni drugi i upoznavanje jedni drugi, što to jedni i drugi slave. Tako da zapravo stvaramo jedno pozitivno ozračje. Umorni smo od tog negativnog ozračja. Dajmo, kao što za Božić palimo svjetla, kao što zapravo čestitamo jedni drugima, da upravo to donesemo u ovo javno ozračje. Gospodine Puljiću, hvala vam najljepša na vašem izdvojenom vremenu. Hvala lijepo.